Poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Rekli smo da će tijekom godine jedna od tema kojima ćemo se baviti biti ono što nam se nažalost dogodilo, a to je potres. Tako da ćemo danas gledati našu Hrvatsku iz jednog doista neobičnog kuta. Dakle, vidjet ćemo, zavirit ćemo malo što se to nalazi pod našim nogama, što to čini hrvatsku zemlju. S velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam doktora Vlatka Gulama. Dobar dan, dobro nam došli. Poštovanje, dobar dan. Znanstveni suradnik, inženjerski geolog, Zavod za hidrogeologiju i inženjersku geologiju. Meni su ti pojmovi doista, moram odmah na početku priznat, prilično onako udaljeni. Ali evo, tijekom ovih 60 minuta vjerujem da ćemo puno saznati o institutu s kojeg dolazite, sa Hrvatskog geološkog instituta. Možda ćemo dotaknuti. Uspjeti koliko je to zapravo široko područje. Evo, vaš kolega, sada magistar Matija Vukovski, asistent geolog, isto Zavod za geologiju. Dobro nam došli. Hvala, lijep pozdrav. Evo, kad se dogodio potres, puno toga nismo znali. Kako vrijeme prolazi, puno toga zapravo učimo. Mada je to što mi učimo zapravo vrlo malo. Ali evo, vjerujem da ćemo i tijekom godine posebice puno toga naučiti. Možda malo za početak, malo o vašem institutu, tko su ljudi koji tamo rade, čisto da se gledatelji upoznaju i molim vas da, poštovani gledatelji, ostanete s nama 60 minuta, doista će biti vrlo zanimljivo. Makoliko možda u prvi mah se čini čista znanost, ne puno toga je nešto biti o čemu moramo znati jer živimo u konačnici na našoj zemlji, na našoj majci zemlji. Dakle, nekoliko rečenica o geologiji, o Hrvatskom institutu, tko radi tamo, što radi i što zapravo sad vaš posao znači u vrijeme kada evo svi pozorno pratimo što se događa s ljudima koji su nažalost na prostoru koji je pogođen potresom. Dakle, Hrvatski geološki institut je institucija sa 100-godišnjom poviješću. Osnovao je još Gorjanović Kramberger i u principu kao takva institucija možemo reći da zapravo imamo šta za reći o geologiji u Hrvatskoj. Sad točne podatke nemam koliko ima geologa. Čini mi se da je ravnatelj nedavno rekao 72 geologa su u institutu, od kojih je dobar dio doktora znanosti. Generalno, znači, institut se bavi, trenutno je, znači, institut znanstvena institucija i u principu bavi se znanošću. Do nedavno je on bio zavod i bavio se izradom karata, raznih geoloških karata, koje bi trebale se koristiti u društvu kao podloge za cijeli niz društvenih djelatnosti. Evo, to je osnova instituta, mogli bi pričati puno. I postoje stranice, nije problem pronaći, ali ono što sam ja primijetila, puno mladih ljudi. Evo, stvarno sam beskrajno ponosna zato što ti mladi ljudi, uključujući i vas, zapravo su ovdje u Hrvatskoj, što nisu otišli negdje drugdje trbuhom za kruhom. A vjerujem da, s obzirom na situaciju koja nas je sad pronašla, zadesila, da zapravo vama to što se događa, ne znam, možda ne znam kako će zvučati, ali zapravo vrlo zanimljivo zato što je, evo, struka na djelu. Pa da, u principu recentni događaj, znači iz Petrinje, Zagreba, Hrvatske Kostajnice, zapravo su vrlo interesantni sa geološke točke gledišta, naravno, ali nisu interesantni, znači, jer utječu na naš život i mijenjaju nam okolinu i tako. Evo, znači, ali o tome ćemo, čini mi se, detaljnije kroz emisiju. Jel? Evo, možda da krenemo na 28.12. u 6 sati 28 minuta. Što se to zapravo dogodilo dok smo mi, većina nas zapravo još uvijek spavala, a drugi možda već krenuli na posao ili se spremali na posao? Pa dogodio se potres, jel? Da, ali možda bi kolega mogao više o tome. Može. Pa dakle, potresi su tako jedne pojave koje se događaju, koje su, pogotovo u našem području, su vrlo, recimo, česte, nisu vrlo česte, ali su pojave koje se relativno dosta često događaju. A ono što njih zapravo uzrokuje je tektonika ploča koju sada možemo vidjeti baš na ovom videu. Dakle, te ploče, kao one su čvrste, izgrađene od stijena i one se kreću na astenosferi. To je jedan plašt u zemljinoj kori koji je, recimo, polutekuć. I zbog zagrijavanja u zemljinoj jezgri ona zagrijava, dakle, tu astenosferu i ona se, kao kad doma zagrijavate kavu, voda unutar se grije dole i onda se diže gore vruća voda pa se hladi i spušta. I to se zove konvekcijsko gibanje i ono tako giba
i onda ploče se u jednom tom trenutku rastvaraju i one se gibaju jedna na jednu stranu, druga na drugu stranu. E sad, kako je planeta, dakle nije beskonačna, te ploče jednostavno ako se negdje razdvaju, negdje se moraju i ponovo susret udariti. To su dakle zone subdukcije, evo sad upravo gledamo jednu. To su na primjer područja Japana, Južne Amerike, Kordiljera i slično, gdje se jedna ploča podvlači pod drugu. To su područja koja su izuzetno tektonski aktivna i tamo ima jako puno potresa, znamo poznati vatreni prsten pacifički, gdje ima jako puno vulkana i potresa. I također postoje još te granice gdje se ploče gibaju jedna uz drugu, to su takozvane transforme i tamo se isto javljaju dosta jaki rasidi, veliki rasidi i jaki potresi, kao što je to primjerice slučaj u Kaliforniji, rasid San Andreas poznati u Los Angelesu i San Francisco. Tako je slična primjer situacija i kod nas, baš mi smo u tom jednom mediteranskom području koje je dosta tektonski aktivno, iz razloga što što Afrika se gura, mi kažemo gura, ona u principu se kreće prema sjeveru, dakle prema nama, prema Europi i prema velikoj euroazijskoj tektonskoj ploči. I to otprilike nekih 7, 8, 9, 10 mm na godinu, ovisi kako u kojem dijelu terena, to se jako lijepo može vidjeti baš na ovoj slici koja se sada prikazuje. Mediteran je dosta složena regija gdje ima više malih ploča koje su se utisnule između velike afričke i velike euroazijske i onda ta interakcija njihova stvara puno tih manjih trusnih područja kao što je to primjerice kod nas. Dakle, nas ne gura direktno Afrika, nego jedna manja ploča koja se zove Jadranska ploča na kojoj leži u principu pola Hrvatske. Ovo je naš krški dio, da ga tako nazovemo. A ovaj slavonski leži na Eurazijskoj ploči. I tu je negdje ta granica otprilike Dije i Petrinja. Jel? I onda uslijed tih pritisaka, primjerice Afrika, rekli smo, gura 10 mm godišnje, a negdje već oko Osijeka, tu je otprilike stabilno već teren, tu se ne vide ti pomaci. A ona razlika od tih 10 mm, ona se akumulira po rasidima koji se nalaze između Afrike, sad hipotetski govoreći, i Osijeka, recimo otprilike to tako. I sad tijekom godina taj stres koji se cijelo vrijeme proizvodi, dakle Afrika gura, ti milimetri i centimetri se negdje moraju akumulirati, oni se akumuliraju po tom nizu rasjeda i onda naprezanje se tako sve više i više akumulira dok ne dođe jednostavno do potresa, odnosno u tom trenutku naprezanje koje na rasjedu premaši silu trenja, jednostavno između dvije stijene. I onda se dogodi potres, dakle pomaknu se te dvije ploče i to je ono što je u principu to što danas možemo slušati po medijima, da su se ploče pomaknule za toliko i toliko centimetara, milimetara i slično. Dolazi do tih velikih razaranja, ovisno naravno kako je magnituda i intenzitet samog potresa. Sad imamo taj izraz koji često čujemo, oslobađanje energije. Da, pa to su u principu, znači, kad imamo naprezanje u bilo kojem materijalu zapravo, primjerice običan papir, sad ja njega ovako razvlačim i događa se nekako naprezanje tu i u principu kad dođe do te točke sloma, kad je energija koju ja koristim da nešto naprežem veća od te koja se opire tom naprezanju, bilo da je to sila trenja ovdje ili ovdje neka druga, u tom trenutku dođe u principu, mi kažemo, do sloma i do pomaka, odnosno do kidanja. Evo, papir bi puknuo, prekinuo se, tako isto i stijena pukne i to su u principu ti rasidi. Oni su zapravo velike pukotine u zemljinoj kori, u stijenskoj masi i po kojima ponovo dolazi opetovano do pomaka svakih 50, 100, 1000, 10.000 godina, ovisno kakav je rasid, sam to od njegovim karakteristikama ovisi. Koliko je to kilometara ili ne znam koje su to već dimenzije pod našim nogama? Pa ovako, baš u ovom našem području rasidi dakle idu do neke određene dubine. Oni dođu do dubine gdje je granica između stijene koja je krta, koja je čvrsta, koja je ovo što mi vidimo na površini, dakle tvrda stijena, i one koja se deformira plastično, dakle ko neki plastelin recimo. Plastelin kad ga naprežemo on neće puknut ko staklo. To je u principu
nešto dobar način da se nešto ilustrira. Dakle, imamo gore nešto stakleno koje ono malo kvrsneš, odmah puca, to je stijena gdje se javljaju rasjedi, a ispod gdje je puno veća temperatura je plastično, ko plastilin. Njega kad puknemo čekićem ili nečim, on neće puknuti, on će se samo izdeformirati malo. I to je u principu u ovom našem području Slavonija, dakle mi to zovemo panonski bazen, evo gore je i prikazano, na nekakvoj dubini od 10 do 15 km ta granica. Jel? I to možete vidjeti po potresima kada kažu kolege seizmolozi da se potresi javljaju na dubini od 5, 10, 15 km. Dakle, ovdje u ovim našim područjima uvijek to negdje tako do 15 km. Dakle, na primjer, u ovom dinaritskom, odnosno krševitom dijelu Hrvatske, da ga tako nazovem, da bude lakše gledateljima zamisliti. Dakle, cijela Dalmacija, Kvarner, Zagora, Lika, Gorski kotar. To je područje dinarida planinski lanac koji ima puno zbog svoje mase, jer je on puno teži, planine su teške i da tako kažem one puno više sjednu u zemlju i onda je ta dubina puno veća. Tamo je do 40 km, 30 i tamo ti rasjedi mogu ići onda i puno dublje u podzemlje. A pružanje rasjeda, dakle koliko on ide po samoj površini terena, gore, dole, lijevo, desno, to u principu ovisi o samom, kako bih rekao, koliko je taj rasjed jak, pod navodnicima, koliko je on, pa da, u principu koliko je jak, recimo to tako. Možemo malo se ovako, idemo to tako reći, prošetati pa vidjeti zapravo gdje je zapravo najtrusnije područje ovdje u Hrvatskoj. Evo, ja moram našim gledateljima pokazati i jedan časopis koji izdaje vaš institut. Ja sam ga malo prolistala, doista lijepo izgleda, vizualno, atraktivno, sa jako lijepim tekstovima koji nekom ko možda i nije toliko stručan zapravo može puno toga iz njih naučiti. To je jako dobar časopis, samo ispravio, to izdaje Hrvatsko geološko društvo. Dobro. Dakle, to je drugčija institucija, to nije različita, nije institut. Dakako, ljudi iz instituta su većinom u Hrvatskom geološkom društvu, tako da su više manje to ljudi, ali tamo su i profesori, studenti, zaposlenici fakulteta i drugih kompanija koji su u toj geološkoj struci. I to je znanstveno popularni časopis koji se izdaje 2 puta godišnje sa različitim tematikama geologije koje su onda i tako napisane da i ljudi koji nisu toliko stručni mogu razumjeti. I baš u tom broju je napisano, broj je u principu cijeli posvećen potresu u Zagrebu koji se dogodio na proljeće prošle godine. I to je baš onako lijepo objašnjeno laički da ljudima bude razumno u principu što se tamo dogodilo. Iako nekog stvarno zanima, može skinuti taj časopis, znači sa internetskih stranica Hrvatskog geološkog društva, slobodno. Jel? Znači, upravo i mi gledamo zapravo publikaciju koju smo skinuli od tamo. Nekako smo pomalo i zaboravili taj zagrebački potres jer je ovaj koji je bio Petrinja, Glina, Sisak zapravo bio puno razorniji, čak i nekoliko puta ako se ne varam. Pa da, u principu evo, pitali ste koja su to područja trusna isto. Dakle, Zagreb spada u to trusno područje, to vam je to područje sjeverozapadne Hrvatske koje onako i graniči malo sa Slovenijom. To se naravno geologija ne mari za naše političke granice. To područje se proteže i dalje prema sjeverozapadu u Sloveniju i šire riječko područje i onda dole jedna od velikih isto seizmički hazardnih područja je šire dubrovačko područje i Ston, znamo za veliki potres u Stonu isto koji se dogodio i taj jug Hrvatske sami, to je otprilike to. Dok recimo nekako najsigurnije bi bio slavonski dio oko Slavonskih planina i još istočnije prema Osijeku, Vukovaru i sl. Što mi zapravo sad, ako već nismo ranije naučili prilikom primjerice gradnje kuće, što nas je ovaj potres zapravo ponovo podsjetio i pozorio na što treba voditi brigu? Recimo, vidjeli smo, neki su bez problema, kako bih rekla, otrpjeli potres. Na svu sreću kuće su im, kako mi kažemo, dobro građene, pa nije bilo toliko problema, ali neke su se doslovce osule. Što nam to zapravo govori za eto, neke mlade ljude koji danas sutra budu gradili kuću ili kupovali stan ili... Pa da razmišljaju prije svega o prioritetima, znači svojima.
Znate, vrlo često danas ljudi kad biraju mjesto gdje će živjeti, onda vrlo često gledaju da je dobar pogled, jel? A to su najčešće loša mjesta u smislu gradnje, jel? Htio sam zapravo ovdje reći da kad razmišljamo općenito o životu i kad pričamo o geologiji, jel, onda vidimo da je ona pomalo zanemarivana, što nije dobro, jel? Jer znači, koliko puta smo mi zapravo gledali emisiju o geologiji na bilo kojoj televiziji, a da traje 60 minuta. To nismo baš vidjeli, barem ne u nedavnoj povijesti. Jel? I ja mislim da je upravo zašto mladi ili mi ne razmišljamo o tome gdje ćemo živjeti je upravo posljedica toga što ne pričamo o geologiji, što ne pričamo o tome što je važno prilikom izbora mjesta za život. Znači, po meni, ili reći ću, kad sam ja birao gdje ću živjeti, onda sam prije svega gledao da li to mjesto plavi, jel? Pa zatim da li ima klizišta možda i treća stvar je bila znači, kako je to područje u smislu potresa, znači koliko se jaki potresi očekuju u budućnosti. Znači to su moji kriteriji izbora bili. Sad, naravno da je to zbog toga što sam ja studirao geologiju, jel, i to mi je bilo logično. A sad nekako bi isto tako u društvo trebali ubaciti to znanje i da znači, svi ljudi koji žive znači, u Hrvatskoj da razmišljaju o tom na taj način. Jel? Naravno, moramo razmišljati o tome gdje će djeca ići u školu. Jasno da vam je i to prioritet. Jel? Ali nikako vam ne bi trebao biti prioritet pogled. Odnosno, ako već želite takav pogled, onda morate znati da taj pogled sa sobom nosi određene rizike. A ti rizici su recimo odroni, klizišta, a možda i čak i potresi, jer znači, pogled je u pravilu dobar na nekakvom povišenom području. Povišeno područje u pravilu je vezano uz nekakvo tektonski aktivnije područje. Prema tome možemo na takvim područjima očekivati nešto jače potrese. Jel? Evo, to bismo trebali... Nemojte obeshrabriti naši gledatelji koji možda, ali treba više uložiti u kuću zapravo. Upravo to, da. Znači, svugdje se može graditi, može se generalno i sigurno graditi, ali onda nikako ne bi trebalo zanemarivati struku. Jel? Znači, prije svega trebalo bi gledati ovo geološka pitanja, a onda ako smo već primijetili da to područje u kojem gradimo, planiramo graditi, onda trebamo konzultirati drugi dio struke, a to je građevinska struka koja će vam onda reći kako taj objekt mora izgledati. Znači, ne smijete zanemarivati prvi dio, to su geolozi, a onda poslije toga, znači kad znate da tamo postoje određeni rizici, onda morate konzultirati i građevinsku struku i kad vam inženjer građevine kaže da trebate staviti toliko i toliko željeza, nemojte štediti na tome. Znači, to nikako nije dobro. A dobro, koliko je primjerice grad ili neka općina ili nešto su odgovorni kada zapravo određuju gdje se može graditi, gdje ne, jer ipak ne možemo baš graditi gdje da, kako bih rekla, padne na pamet. Pa da, znači koliko država vodi brigu o tome? Tako je, postoje prostorno planiranje u državi, jel, znači ono je razvijeno. Ono što možda nije dobro u prostornom planiranju je to što se zapravo kroz zakon o prostornom planiranju ne konzultira geološka struka gotovo ni malo. I to je veliki problem u našem društvu. Ne konzultiraju se zonacijske karte nikakve vrste. Znači, i to je veliki problem u društvu. I evo upravo mi u Hrvatskom geološkom institutu prije par godina smo imali jedan projekt u kojem smo pokušali uspostaviti, odnosno pokušali smo nekako pokrenuti taj proces izrade tih zonacijskih karata koje se zovu karte podložnosti na klizanje i nekako smo pokušali da se te karte prepoznaju u procesima prostornog planiranja. Znači to nije slučaj kod nas i to je problem. I to trebamo mijenjati u državi sigurno. Zatim, trebali bi promijeniti zakone u smislu civilne zaštite. Znači, i civilna zaštita donekle može prihvatiti to naše znanje i iskoristiti ga u nekakvim hitnim intervencijama. Znači, kada nam se desi klizište, odron, potres, znači, onda to su nekakve hitne intervencije i onda spašavamo živote. A da se to ne bi desilo,
u principu onda usmjeravamo ovo naše znanje u prostorno planiranje koje bi trebalo prevenirati, znači da ljudski životi uopće ne dolaze u pitanje nikakvo. Tako da zapravo geološko znanje možemo usmjeravati u dva smjera. Znači, ove hitne intervencije i prostorno planiranje. Možda malo, evo, kad klizišta spomenjemo, sjećamo se svi klizišta u Hrvatskoj Kostajnici, što se dogodilo i zapravo, kako bih rekla, sad u posljednje vrijeme primjećujemo da se takve stvari događaju i drugdje zapravo i po Europi i po, evo, pripremili ste zapravo da se vidi kakve su posljedice, da, a možda se moglo prevenirati, mada teško je zapravo o tome govoriti, ali evo... Klizište u Kostajnici je stvarno specifično. Da li se moglo prevenirati to? Ali evo, za neko buduće potencijalno klizište da ipak... Da, ono što je klizište u Kostajnici je zapravo pokrenulo cijeli niz procesa vezanih uz civilnu zaštitu koji, čini mi se, za sada idu u dobrom smjeru. Naime, to klizište je, možemo reći, došlo iznenada. Mada znakovi klizanja su bili primjetni možda čak i 2 dana prije samog sloma tla. I ono što se ovdje pokazalo da nije bilo dobro, da nismo imali uspostavljene te procese vezane uz civilnu zaštitu i uz klizišta. Naime, ljudi koji su tamo živjeli, a 10 kuća je nastradalo, sad ih zapravo više nema, kao što vidite, one su uklonjene, ali tu je bilo nekih 10 kuća koje su nastradale. Znači, oni su primjećivali prije samog klizanja nekakve neobične pojave, a to su bile veliki humci su im nastajali u njihovim dvorištima, pukotine na kućama su se nevjerojatno brzo širile, nagnuli su se stupovi elektromreže i tako dalje, ali oni zapravo nisu znali kome da se jave i nisu znali šta se događa. Zašto? Zato što jednostavno nismo imali uspostavljen taj proces. Nakon što se desilo to klizište, civilna zaštita je kontaktirala Hrvatski geološki institut i mi smo ko eksperti na tom području izašli na teren i pokušali zapravo donekle primiriti situaciju, ali isto tako, znači, glavno pitanje je bilo da li će se nastaviti klizanje, da li će se ono možda proširiti na bokove samog klizišta i evo, to je bio cilj tih naših izvida. Sada vezano uz potres, također civilna zaštita je pokušala okupiti sve geoznanosti i pokušala je zapravo iskoordinirati stručnjake iz cijelog niza institucija u Hrvatskoj koji su isto tako izašli na teren i pokušali zapravo vrednovati svaku kuću koja je bila ugrožena od nekakvog geološkog rizika i onda zapravo pomoći ljudima da li uopće smiju biti unutra, da li se moraju iseljavati, koje su zapravo hitne mjere sanacije takvih objekata. Evo, u tom smislu i Hrvatski geološki institut, ali i druge institucije u Hrvatskoj su stvarno se pokazale, evo, na visini, što se ono kaže. Sad kad vi spominjete opet jedan termin, geološki rizik, dakle vidjeli smo oko Petrinje, vidjeli smo oko Gline da se na nekim prostorima događa da se jednostavno nekakve rupe otvaraju. Možete nam vi to malo pojasniti? I kako smo čuli, dakle, neki ljudi neće moći više graditi kuću na mjestu gdje se nalazila, nego moraju upravo zbog tog nečeg što se događa pod njihovim nogama, a što nisu znali, zapravo moraju pomaknuti svoje kuće, izgraditi negdje drugdje ponovo. Dakle, vi ste ti koji su, pretpostavljam, obilazili ta područja. Nisam ja konkretno, ali vaše kolege. Da, kolege jesu bile. Znači, radi se o urušnim vrtačama koje u principu nastaju zapravo kroz drugi vremenski period. Druga je stvar što ih, znači, energija koja je ušla u prostor posredstvom tog potresa ih je aktivirala veliki broj u kratkom vremenskom periodu. Te urušne vrtače naravno nastaju svako toliko, a njihov mehanizam je poznat. Znači, govorimo o lokaciji Mečenčani, pretpostavljam da na to aludirate. Znači, konkretno tamo imamo karbonatne stijene koje su topive u vodi, jel? I u principu su poprilično propusne. Jel? Znači, otapanje tog karbonata, odnosno vapnjenca,
njegovim otapanjem ostaju nekakve šupljine u podzemlju, koje se naravno tijekom geološkog vremena šire i one mogu postati znatne. Naravno, iznad tih šupljina ostaje određena debljina sedimenta koja možemo reći da se nalazi u nekakvom labilnom ravnotežnom stanju. I sad, znači, kada vi u prostoru nesete određenu energiju, ta labilna ravnoteža se može narušiti i onda će, znači, taj sediment koji se nalazi iznad tih velikih rupa u podzemlju jednostavno se urušiti u te rupe. Evo, kažem, inače se to i događa i onako, standardno svakih 50 ili 100 godina, tu i tamo se neka rupa otvori, ali obzirom da smo u slučaju petrinjskog potresa imali veliku energiju, naravno rupe koje su bile spremne, tako da se izražen, da se uruše, one su se jednostavno urušile. Koliko ja znam, koliko mi je poznato, više od 30, a možda čak i 40 rupa je sad otvoreno na tom području. Još smo neke stvari naučili da se primjerice cijeli grad pomaknuo prema ne znam kojem prostoru za toliko i toliko centimetara ili da se neki dio podigao čak gore za, čini mi se, čak u nekim područjima je za 70 centimetara. Što to znači dugoročno? Što ja ću sad iskoristiti priliku da prebacim lopticu kolegi, ali ću prije toga reći da će samo jednu stvar koja je dobro znati vezano uz geologiju. Geologija se dijeli u principu na dvije grane, znači primijenjena geologija i fundamentalna geologija, možemo i tako nazvati. Kolega je više fundamentalni dio, znači bazna geologija koja se upravo bavi ovim endogenetskim pokretima, paleontologijom, mineralogijom i inim dijelovima. A ja više dolazim iz ove primijenjene geologije koja se, zato i više pričamo o klizištima, urušnim jamama i znači građenju. Znači ja dolazim iz inženjerske geologije, i onda ću zapravo više o tome govoriti. Ali evo, na ovo pitanje može kolega odgovoriti ako nije problem. Može, nema problema. Pa dakle, kad govorimo i pričamo o tim pomacima, koliko je gdje nešto išlo, prvo trebamo zapravo znati da postoje 3 različite vrste rasjeda po kojima dolazi do tih pomaka. To su reversni, normalni i strike slip, odnosno pružni, to bi bilo neki hrvatski prijevod. Kod reversnog rasjeda blok koji se nalazi iznad samog rasjeda, on se pomiče prema gore. I ti rasjedi se, da evo ovdje ima jedan dobar video koji to baš objašnjava, pa ću onda po njemu objasniti. Dakle, sad vidimo da dolazi do ekstenzije, strelice se razmiču i onda blok pada jer se prostor širi i blok upada recimo prema dole i dolazi do potresa u tom trenutku kad sam blok propadne. Kod kompresijskog režima naprezanja javljaju se reversni rasjedi kao što je ovaj primjer gdje dakle, imamo sažimanje terena i onda isto se uzdigne kao i kad papir stisnemo i on se digne. Tako isto i zemlja. Dok imamo isto strike slip koji je u principu pomak u horizontalnoj ravnini gdje onda po jednoj otprilike vertikalnoj pukotini se 2 bloka pomaknu jedan uz drugi. Sad u slučaju same Petrinje znamo da je došlo tamo po pomaka po tom strike slip tipa rasjedu gdje je blok koji se nalazi, recimo to tako Petrinja i Sisak se nalaze na tom bloku, a Glina bi bila na ovom jugozapadnom bloku. Dakle, Petrinja i Sisak su otišli relativno prema jugoistoku ili Glina prema sjeverozapadu. Dakle, desni pomak je tu bio. Sad koji je blok kamo otišao, to ćemo znati tek nakon kasnih analiza, ali uvijek govorimo zato o relativnom pomaku. Dakle, to su horizontalni pomaci. A imamo vertikalne pomake, naravno, to su 3 glavna tipa rasjeda, ali oni su, recimo to tako, postoji puno različitih rasjeda između ta 3 glavna tipa, odnosno kao križanci 2 rasjeda. Pa tako imamo strike slip koji ima vertikalnu, odnosno reversnu komponentu, gdje onda se nešto pomakne i relativno desno i relativno gore. Pa je tako ovaj blok gdje se nalazi Glina i Gora, on se pomakne relativno gore isto. A ono što je zasigurno doprinijelo još tom sniženju terena je, ja mislim, pojava likefakcije koju će kolega puno bolje od mene znati objasniti, ali u principu to su oni pješčani vulkani koje ste mogli imati priliku vidjeti na TV-u.
Dakle, da skratim priču, nakon što se dogodi likvefakcija, tlo se sliježe zbog preraspodjele samih čestica u podzemlju, dakle tih sitnih čestica pijeska i slično. One se dakle više onako zbiju i onda se tlo opet slegne dole. Tako da zasigurno je i to doprinijelo onoj konačnoj brojci koliko se neki teren spustio, jel? Odnosno koliko se ovaj drugi uzdizao, razlika u tom pomaku. Jel? Da se nadovežem. Da. To mislim. Ja moram priznati, puno toga novog čujem, pa sam ja ovako malo sad... Da, što se tiče likvefakcije, pa dobro, to je poznati proces koji se vrlo često događa u, reći ćemo, nekakvim riječnim sedimentima. Jel? Zato ako gledate položaj Petrinje i Siska, jel? Znači oni se nalaze uz poprilično velike rijeke naše, znači Savu i Kupu. Jel? Sediment koji je tamo odlagan kroz geološko vrijeme, jel? U sebi sadrži i određene slojeve koji su recimo čestice dimenzije pijeska. Znači, znate kad smo bili djeca pa smo se igrali u pješčaniku, to je taj pijesak koji je jako podložan procesima likvefakcije. Obzirom da se taj pijesak nalazi u blizini same rijeke, onda je on i potpuno saturiran sa vodom, znači između svih onih čestica se nalazi i voda. U trenutku kad dođe do potresa, znači te čestice počinju titrati i probajte si zamisliti kad imate, ne znam, nekakav limenku kave i kad je počnete onako tresuckati, onda će se pomalo ta kava slijegati u toj limenci. Da, i znači, drugim riječima, njoj će se smanjiti volumen, jel tako? Kako se njoj smanjuje volumen? U principu ova voda koja se nalazi oko te čestice, u toj vodi se povećava tlak. Jel? Kako se povećava tlak, taj tlak se mora nekako kompenzirati i ta voda vrlo često onda nalazi naravno nekakve pukotine. U slučaju Petrinje je recimo to bilo vrlo često uz temelje objekata. I ta voda je počela izlaziti na površinu terena. Zašto? Zato da se ponovo uspostavi to ravnotežno stanje u podzemlju, jel? I da tlak dođe u ravnotežu. Jel? I onda ta voda kad izađe van sa sobom hoće povući i određenu količinu pijeska. Jel? I onda ljudi naravno kako nisu znali, nikad nisu vidjeli tu pojavu jer je zapravo prvi put u ovoj generaciji zabilježena upravo u ovom petrinjskom rasvjetu, bili su poprilično uplašeni i nisu znali kako reagirati u toj situaciji. Da. I da se razumijemo, znači ta likvefakcija može biti poprilično opasna, jer ovo što je kolega rekao, ona može uzrokovati poprilično tonjenje terena i poznati su primjeri svjetski u kojima su i cijele zgrade zapravo nagnute ili utonule u takav jedan sediment. U našem slučaju se to, hvala Bogu, nije desilo. Sad, zašto je to tako? Da li je to zbog toga što je bio možda preslab potres, da li je zbog toga što zapravo taj sloj koji je pretrpio tu likvefakciju ipak bio nešto tanji, pa onda ni nije bilo prostora da se on nešto slije. To za sada još ne znam, ali evo, nadamo se da ćemo u budućnosti se malo više pozabaviti sa likvefakcijom, pa da ćemo zapravo i predviđati gdje se ona može desiti i gdje onda prema tome treba i graditi u skladu i s tim. Jel? A to je ono što smo pričali, znači da geologiju jednostavno moramo ubaciti u procese prostornog planiranja jer ćemo na taj način prevenirati cijeli niz ovih rizičnih geoloških procesa, odnosno prevenirat ćemo moguća oštećenja obiteljskih ili bilo kakvih objekata koje gradimo na takvim rizičnim područjima. Znači zapravo ne treba se plašiti, nego jednostavno treba naučiti. Da, to bi bilo dobro. To bi bilo pametno od društva da na taj način reagira. Sad dugoročno, što će se sa tlom dogoditi? Vjerujem da će se na nekim područjima tlo mijenjati, a zajedno s tlom, recimo ako su nekakve kulture tamo uzgajane, da će se vjerojatno morati i na takve stvari misliti. U principu sa tlom se neće... Da, sa tlom se neće baš ništa, barem u našem životnom vijeku, desiti u smislu geologije. Ono što se može desiti su, recimo, klizišta, mogu se desiti odroni, mogu se desiti likvefakcije u slučaju nekakvog potresa, ali tlo samo po sebi se neće promijeniti. Evo.
koja su hrvatska područja sklonija klizištima? Primjerice u mojoj Slavoniji, dijelu gdje sam ja, Požega, za takva koja ja sad iskreno rečeno sa strahom gledam kuće koji su na takvim mjestima, kažu da nije toliki problem jer je ispod zapravo tvrdo tlo, ali negdje nije tvrdo tlo nego je posebice kad koliko evo mi laički znamo, znači drveće sa svojim korijenjem zadržava da se ne dogodi klizište, ali kad to nestane... Da, u pravilu je drveće dobar stabilizacijski faktor, iako može u nekim slučajevima biti i negativan, ali dobro, to su sad već detalje o kojima ne moramo. Pitali ste koje su područja najpodložnija klizanju. Pa reći ćemo da je sjeverozapadni dio Hrvatske možda i najpodložniji klizanju. Radili smo nekakve procjene pa smo zapravo dokučili da bi Krapinsko-zagorska županija možda bila i najpodložnija klizanju. Općenito sjeverni dio Hrvatske znači je podložan u užem smislu riječi klizanju. Jel? Dok je južni dio Hrvatske, onaj karbonatni dio što je kolega rekao, on je podložniji odronjavanju. Jel? Znači odroni i klizišta generalno možemo reći da spadaju u istu grupu egzogenetskih procesa, ali po svom mehanizmu su ponešto različita, pa ih mi pokušavamo tako i dijeliti. Jel? Znači, sjeverni dio Hrvatske rekli smo da je podložan klizanju, naravno ne cijeli. Baranja i istočna Slavonija nisu, jer su to u pravilu ravnice. Jer generalno, ako razmišljate o pojavi klizišta, onda morate, da bi znači, nekakvo klizište nastalo, mora postojati razlika potencijala. Drugim riječima, morate imati nekakav nagnuti teren. Jel? Na tom nagnutom terenu, da li će se dogoditi klizište ili ne, ipak ovisi o tome kakva je podloga geološka na njemu. Znači imamo nekakve geološke formacije koje su izrazito podložne klizanju i to su u pravilu neke mlađe formacije, znači da kažem pliokvartane recimo formacije i još možda trunčicu starije, dok su ove nekakve starije geološke jedinice koje idu tamo prema mezozoiku nešto malo manje podložne klizanju. No dobro, to sad nije toliko važno. Važno je da znači sjeverozapadni dio Hrvatske je najpodložniji klizištima. Područje, recimo, podsljemenske zone je dosta podložno klizanju, Vukomeričke gorice, pa Samoborsko gorje također, šire petrinjsko područje, znači Dvor, Glina, Petrinja, pa Hrvatska Kostajnica. Naravno, to su područja izrazito podložna klizanju, ne sva, ali dijelovi, znači, tih gradova i općina su podložne klizanju. Zatim, reći ćemo južne padine Slavonskih gora, znači to bi bilo sjeverno od Slavonskog Broda, pa Kutina, Gradiška, evo, to su područja koja onako osjećaju posljedice od klizišta. A osjećaju ih sve više zato što svi pričamo o tim klimatskim promjenama i sad ako razmišljate da se klizišta događaju na površini terena, a na površini terena nekako nam se spajaju atmosfera, litosfera, hidrosfera, jel? I one se nalaze u nekakvom ravnotežnom stanju. E sad ako jedan od tih sustava, znači bilo litosferni, bilo hidrosferni, bilo atmosferni, na neki način promijenimo, onda će se morati uspostaviti neka nova ravnoteža. Šta želim reći? Ako vi u atmosferu ubacite više kiše, koja je puno intenzivnija, onda zapravo ona utječe na ovu litosferu i hidrosferu. Znači, jednostavno se sustav mora uravnotežiti, a on se uravnotežava tako da pokrene, recimo, cijeli niz klizišta, jel? Jer su oni bili u labilnom stanju ravnoteže. Sad kad smo kod tih izazivanja nekom našom radnjom koji možda mi nismo svjesni, mi smo premali, nego ovako malo globalno. Ja znam primjerice i sada kad je došlo do potresa, opet te nesretne teorije zavjere. Je li moguće, može li se dogoditi da nešto iza čeg se krije zapravo čovjek, znači ljudski rad, da pokrene takvu jednu lavinu kao što je potres u Petrinji, Glini i Sisku. Evo, čuli smo da je, ne znam, nekakva firma negdje bušila nešto i da je frekvencije da su izazvale. Je li moguće uopće na takav način razmišljati kad su takve stvari u pitanju? Matija, možeš ti molim? Može, pa evo. Da budemo načisto, da dobijemo znanstveno objašnjenje. Neka znanstvena istraživanja koja su pokušala odgonetnuti da li se te prvenstveno naftno-geološke bušotine i crpljenje nafte i različite metode kojima se
pokušati doći do još više nafte, jer mi nikad ne možemo naftu izvući 100% iz podzemlja, mi to ide do nekih 20-30% ako se ja ne varam. I sad, još jedan postotak. I onda se ide u neke nove metode da bi se što više moglo izvući. Pa se onda to frakturiranje famozno, na primjer, isto radi. I postoje neka istraživanja koja su onda rađena da se vidi da li to utječe na pojavu potresa, odnosno povećanu seizmičku aktivnost na tim područjima. Iskreno, ja nisam u to ulazio pretjerano, tako da ne znam stvarno reći da li utječe ili ne, ali ja mislim da možda neke generalne korelacije na našem području ne, ali primjerice u Americi, da ima neke korelacije između pojave potresa i tih zahvata u podzemlju. Ali da li je to stvarno posljedica toga ili nije, ja iskreno ne znam jer nisam se time bavio i ne bavim. Evo, mi svi zapravo primijetimo kako vrijeme prolazi, da na svu sreću su nekako potresi sve manji i sve rijeđi. Vjerojatno će ih još neko vrijeme biti. Koliko je to vrijeme onako? Pa, to je u principu svaki potres, kad se dogodi veliki potres pogotovo, on oslobodi tu jednu veliku količinu energije. Ali on za sobom, dakle, napravi to naprezanje koje se širi prilikom oslobađanja potresa. Kako da kažem, to je uzročno posljedično sve povezano. Rasjedi na nekom području općenito, bilo gdje su, možemo zamisliti kao jednu ribarsku mrežu i onda da se rasjedi nalaze na čvorovima gdje se te niti povezuju. Jel? Ako sad povučemo na jednom čvoru, cijela mreža će se malo povući isto. Jel? Dakle, ako je potres se dogodio negdje, on će na jednom dijelu zemlje uzrokovati smanjenje naprezanja, na drugom dijelu povećanje naprezanja. sad, ovisno kakvi su rasjedi u tim dijelovima, moguće da neki rasjedi koji su bili u tom nekom graničnom stanju naprezanja, znači samo šta nisu, ali to samo šta nisu može trajati tisućama godina. Nikad ne znam, možda je sutra, a možda je za 100, 200, 500, 1000 godina. Ti rasjedi samo što nisu se onda mogu aktivirati, jel? Jer im ovaj potres da poticaj. To su zapravo ti niz aftershokova, mi ih zovemo, odnosno naknadnih udara koji se događaju, koji su u pravilu manji. I njih ima stvarno jako puno nakon što se veći potres dogodi, ali gledajući u neki daljnji period, znači oni postaju sve rijeđi i rijeđi i sve slabiji i slabiji po i magnitudi i intenzitetu. Tako da, kod primjerice potresa ove magnitude kakav je bio u Petrinji, očekuje se da bi idućih godinu dana mogao biti trajati taj period smanjenja seizmičke aktivnosti. Jel? To isto, na primjer, u Zagrebu smo mogli svjedočiti, evo još uvijek svjedočimo, prije nekog vremena nakon Petrinje se nešto malo isto zatreslo, ali otprilike već na ljeto to bilo puno slabije i onda tu i tamo kroz jesen možda još koji neki slabi potresić, ali to više ni ne osjetimo. To su već dosta slabi potresi i to je to vrijeme smirivanja. Dakle. Ali ono što sam ja primijetila par mjeseci prije potresa ovdje u Zagrebu, svugdje su već bile karte, evakuacije, što ako se dogodi potres, jer ja sam jednom prigodom čekala autobus i slučajno mi je, s obzirom da je na autobusnom stajalištu bila jedna takva karta i baš sam, znači neka 2 mjeseca prije potresa, baš sam promišljala, Bože, pa zašto, loše sam promišljala, zašto uopće te karte, kome one služe i čemu, jer se potresi tako. Ali evo, s obzirom da je prethodni potres, onaj malo teži bio od 1880. godine, je li se moglo, obično kažu negdje oko 100 godina, je li se moglo predvidjeti, jesmo li sada mirni sljedećih 100 godina, što će se događati, što smo naučili iz onog potresa, a što nam je pomoglo sada, ali evo, hvala Bogu pomoglo, jer na sreću nije bilo tolikih žrtava. Ali je bilo, eto. Ali sljedeći, ako se dogodi, a kad tad će se dogoditi, nadam se da neće biti ni jedne žrtve. A to je u principu činjenica s kojom mi moramo živjeti i s kojom bi cijelo društvo u principu trebalo živjeti i biti svjesno i da se tako i u tom urbanom planiranju i građevini ponašamo i na taj način djelujemo. Da Zagreb stvarno jest na potresnom području i da u Zagrebu postoji taj neki
to povratno razdoblje od 100-tinjak godina za takav jedan jači potres. Ono što mi možemo u principu je da istražujemo upravo to i da kažemo svakih koliko godina, da tako laički kažem, se događaju potresi određene magnitude. Jer upravo na taj način onda možemo reći kolegama u građevinarstvu i urbanom planiranju, gledajte, u području Zagreba je najveći potres koji se može dogoditi otprilike 6,5 magnitude. Vi bi trebali raditi zgrade koje to mogu podnijeti. Na taj način mi možemo prevenirati i ljudske žrtve, što je u principu ono što je najbitnije u cijeloj toj priči. Ali ako se mogu ubaciti na ovu temu, znači tamo negdje od potresa, znate, u bivšoj Jugoslaviji kad je bilo još u Banjoj Luci 1969. i tako dalje, počinje se razvijati to potresno inženjerstvo i u Hrvatskoj postoji zapravo, kako da velim, u društvo je prihvaćen taj Eurokod 8 standardu po kojem se zapravo projektiraju građevine, a upravo u pogledu potresa. Znači nije da apsolutno ništa se ne radi i građevine se moraju projektirati u skladu sa određenim potresnim zonama u Hrvatskoj. Tako da u tom smislu je situacija u redu. Problem je u tome što znači mi imamo dosta starijih građevina koje su građene prije te 1960. godina i koje zapravo nisu projektirane da izdrže potrese ovakve snage. To smo primijetili i sad u ovom petrinjskom potresu. Znači ono što vidimo da uglavnom su stradale te stare građevine, starije po 100 godina, između ostalog i crkve, koje su upravo bile građene na, što se ono kaže, starinski način, bez nekakvih armirano-betonskih elemenata, tako da su one stradale. Interesantno je recimo vidjeti, znači crkva Svetog Lovre u Petrinji nije stradala, a ona je obnovljena poslije rata i očito je struka odradila posao kako treba. Ima tu jedan problem o kojem je biskup Košić ovdje svjedočio, a to je da su nažalost konzervatori kod nekih crkava inzistirali da se grade upravo na način na koji su građeni prije, 300-400 godina i da uporno inzistiranje da se ne drže toga jer može, s obzirom da ljudi tamo žive i znaju što je, da može dovesti jednog dana do tog što je nažalost dovelo, evo dovelo je do tog da su crkve... Pa da, ja možda sad ću biti nepopularan u tom konzervatorskom miljeu. Puno će se toga, vjerujem, promijeniti. Da. Pa, znači, ja ne bih volio da se stavljaju ljudski životi ispred, znači, građevina. Prije svega ljudski život, a onda sve ostalo. Tako da, ako ćemo mi obnavljati crkve ili bilo koju građevinu koja je starija i koja je povijesno vrijedna, ja jesam za to da se pokuša sačuvati njezin vanjski izgled onakav kakav je bio, ali njezina struktura, odnosno ona struktura mora biti takva da može izdržati potrese ili bilo koji taj egzogenetski proces, klizište ili bilo šta što već geologija nam donosi u prostor. Tako da, po meni, prvo je važna održivost samog objekta, znači u vremenu i prostoru i u skladu sa prilikama u kojim smo izložili taj objekt, a tek onda njegov izgled. Ja zastupam tu tezu. Sad, kažem, razumijem i stajalište konzervatora. Jasno je da moramo paziti o našem nasljeđu i o našoj povijesti, ali nekako mi se čini da ipak u prvi plan moramo staviti ljudski život. Zapravo zanimljivo je kad je bio potres ovdje u Zagrebu, odmah se upozoravalo u kojim dijelovima grada može biti ako se dogodi, a poslije smo saznali da se čak i očekivao jedan puno veći potres koji se na svu sreću nije dogodio. Dakle, u kojim dijelovima grada je opasnost od urušavanja puno veća, a u kojima je manja, baš zahvaljujući tome što su nakon, čini mi se, 63. godine ipak je struka slušala, evo, vašu struku, pa imamo zgrada u Zagrebu, imam, evo, sreću što sam poslušala jednu struku koja me je odmah upozorila ova zgrada je dobra jer ako dođe do potresa, prije nekih 15 godina je to, moram reći, bilo, ako dođe do potresa, sigurna je. U tom trenutku sam mislila kakav potres, kakve gluposti, ali kad se dogodi potres više ništa nije isto. Pa da, evo, centar Zagreba je zapravo stari Zagreb i on je građen prije 1950-ih ili možda još i ranije. I naravno da onda nisu usvajana ta znanja potresnog inženjerstva i naravno da su tu zapravo i štete bile najveće.
Čini mi se da Novi Zagreb gotovo uopće nije pretrpio štete, To a je on je to, ipak da. građen iza 1960. i kasnije, jel? I tada su se zapravo gradile kuće, odnosno objekti u skladu sa znači, svim zahtjevima koje treba zadovoljiti, a vezano uz potres. Ali nisam siguran da sam ja dobra osoba za to. Znači, mi se kao geolozi bavimo u pravilu onim što je ispod, a znači ono što je iznad prepuštamo ipak građevinarima, tako da možda ćete morati ipak građevinare pozvati da o tome malo popričaju. A ima dobrih kolega koji znaju nešto o tome na građevinskom fakultetu. Puno toga znaju i treba ih slušati. Ali evo kako vrijeme prolazi, puno toga mi učimo, ali jedno pitanje, je li se na osnovi ovoga što se dogodilo u Zagrebu moglo, ne mogu reći predvidjeti, ali očekiva da bi se turbulencije mogle i drugdje događati? Dakle, jesu li ta dva potresa, evo da i od vas čujemo, povezana međusobno ili se eto dogodilo slučajno, mada slučaja? Oni dakle u jednu ruku jesu povezani, u drugu ruku nisu. Dakle, ono što je njima zajedničko je to da oni nastaju zbog toga, kao što sam rekao ranije, ona jadranska mikroploča gura prema Euroaziji, odnosno prema nama. I zbog tog naprezanja koje se stvara se pojavljuju svi potresi u ovom našem području. To je njihova povezanost. Ali sad, baš da je jedan uvjetovao drugi ili nešto u tom stilu, to za sad nemamo stvarno nikakve dokaze znanstvene da bi se to moglo potvrditi. Iako znamo primjerice da je poslije potresa u Zagrebu, velikog 1880. U Petrinji se dogodio 1909. veliki potres, pardon, ne u Petrinji nego u Pokupskom. To je onaj slavni potres pomoću kojeg je naš slavni geofizičar Andrija Mohorovičić ustanovio u principu onaj mohodiskontinuitet između kore i plašta. I to je jedno možda od najvećih, sigurno jedno od najvećih otkrića općenito u geologiji, ali i geoznanosti. Tako da, evo sad opet, recimo otprilike 100 godina kasnije, opet su ta dva potresa nekako usko vezana, čak je i za vrijeme potresa u Pokupskom, dakle to su te neke prvih 10 godina 20. stoljeća, bila je pojačana seizmička aktivnost u Zagrebu, ali to su stvarno dva odvojena epicentralna područja koji nisu povezani jedno drugim da bi mogli reći ako sad se dogodi, sigurno će se dogoditi onaj tamo i to stvarno ne možemo tvrditi nikako. Trebaju li se primjerice naši susjedi brinuti, s obzirom da se i ovaj potres toliko je bio jak da se u susjedstvu osjetio? Trebaju li se oni možda, brinuti? Nije jednostavno, bez obzira što je daleko od njih. Primjerice, susjedi u Sloveniji, oni imaju neke svoje brige koje moraju brinuti, jel? Oni imaju svoje rasjede koje im prijete, kod njih je možda čak situacija malo i nezgodnija nego kod nas, jel? Ali isto primjerice, evo ovaj rasjed u Petrinji, kad se gleda onako malo šira regionalna slika, geološka, zamjećuje se taj nekakav linament koji ide od Pokupskog preko Petrinje, Hrvatske Kostajnice pa dole prema Banja Luci. Dakle, imamo 3 jaka potresa koja su se u zadnjih 100 godina dogodila u Pokupskom, u Banja Luci i sada u Petrinji na recimo jednom te istom pravcu, na jednom rasjedu ili sustavu rasjeda. I kako idemo dalje dole prema Bosni, u principu ta opasnost seizmička slabi što se ide prema srednjoj Bosni, a onaj dio već Hercegovine koji naginje prema Dalmatinskoj Zagori, to je opet malo aktivnije. Jel? Što idemo više prema Dubrovniku i dole, to je opet sve više i više aktivnije. Ali primjerice susjedi u Srbiji i Mađarskoj, oni imaju dakle malo problema, barem što se u ovom dijelu tog Panonske nizine tiče, recimo tako. Imamo još 5-6 minuta. Znanost kojom se vi bavite stvarno je dosta široka. Ja iskreno moram priznati, nisam baš tu na svom terenu. Evo, ako ima nešto što ja možda nisam pitala, što ste možda pripremili, a treba zapravo znati, evo ja vas molim da iskoristimo to. Ako ne, onda ću vas stvarno pitati kako ste dospjeli uopće u područje kojim se bavite. Pa da, puno toga nismo spomenuli. Nismo spomenuli koje su institucije se bave geologijom u Hrvatskoj.
mogu reći, znači Rudarsko-geološko-naftni fakultet, Prirodoslovno-matematički fakultet u Zagrebu, Hrvatski geološki institut, institucija iz koje mi dolazimo. Nismo rekli u principu... Imamo i geotehnički fakultet u recimo, Varaždinu. Da, znači to je isto jedan od fakulteta koji je nekako povezan sa geologijom, iako je geotehnika recimo nekakva spona između građevine i geologije, odnosno spona između inženjerske geologije i građevine. Nismo spomenuli da recimo geološki zakon u Hrvatskoj je star, znači to bi trebalo izračunati. 1986. godine znači je zakon napisan i još uvijek vrijedi. Mi ga praktički nemamo, imamo svoju državu i nismo donijeli zakon. Da, to je loše, iako evo, znači u zadnje vrijeme postoje određene intencije da se taj zakon osvježi, tako ćemo to najbolje reći. Jel neko iz vaše struke sjedi u Saboru možda? Ne, jer obično koliko ja znam, evo ne. šteta. Dobro. Onda nismo spomenuli, odnosno rekli smo zapravo da u zakonima o prostornom planiranju, zakonima o graditeljstvu, zakonima ne znam, o civilnoj zaštiti, zapravo geologija gotovo da uopće nije prepoznata. Nažalost, ni u ovom geološkom zakonu iz 1986. godine ne možemo reći da je baš zapravo on dobro definirao položaj geologije u društvu. Tako da definitivno trebamo to mijenjati i definitivno trebamo nekako uključivati geologiju u društvo. Ja mislim da se i vi morate nametati, a i situacija zapravo vam daje za pravo. Imate se sad na što pozivati. Da, ako želite reći da nije samo društvo krivo, ja se apsolutno slažem s vama. Krivi smo i mi što se više ne namećemo i što nekako nismo prodorniji u tom smislu, što nismo glasni, jer jedino tako ćemo nekako promijeniti društvo i odnosno poboljšati ga, učiniti ga boljim. Eto, hvala vam puno. Stvarno je bilo zanimljivo. Sat vremena je jako brzo prošlo. Ja sam već i obećala gledateljima tijekom godine da ćemo se mi opet vraćati na ovu temu, pa nekoga koga ste vi spomenuli, vrlo rado ću instituciju, odnosno predstavnike institucije ugostiti kako bismo doznali što više i kako bi zapravo, jer kako bih rekla, kad se nešto dogodi tako strašno što nam je nepoznato, svi se mi bojimo, a zapravo kad naučimo nešto od toga, onda je zapravo i strah manji i lakše je živjeti. To je istina. Treba jednostavno, ne mogu reći da treba živjeti s tim jer mi s tim već živimo. Čovjek i planet Zemlja, odnosno geologija, ako ćemo tako gledati, to ide jedno s drugim od samog početka čovječanstva, tako da tu smo, živimo sa time. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama ovih sat vremena. Vjerujem da vam je bilo zanimljivo jer smo doista puno toga novoga saznali i zapravo možda imamo i neka objašnjenja za svijet oko nas i ono što se događa. A kad imamo objašnjenja, onda je daleko lakše nositi se sa problemima koji nam pokatkad život iznenada nametne. Srdačan pozdrav!